Od svih institucija u BiH građani najmanje vjeruju pravosuđu, tvrdi bivši srpski član predsjedništva BiH Mladen Ivanić i objašnjava da je do toga dovelo more neriješenih slučajeva, među kojima i slučaj Dragičević, Kovačević, a i posljednji u nizu, Krunić. Afera u VSTS-u mora biti dovedena do kraja, jasan je Ivanić. Ovo ne može ostati samo onako na površini, ovo zaista mora se dovesti do kraja, da se vidi šta se tu događalo, šta je bilo i da ako je neko čist, da bude čist do kraja ili ako je stvarno bilo nekih loših radnji da za to odgovara. Ovo je zaista istinski test i Visokog sudskog i tužilačkog savjeta, ovo je istinski test i tužilaštva BiH i suda BiH i ako i ovo sve skupa prođe onako pojeo vuk magare, ne bude ništa, mislim da će to biti samo krajnji vrhunac jedne farce od priče o tome da je pravosuđe jedan od ključnih stubova sistema. Ivanić navodi da se moraju poštovati međunarodno priznate obaveze, a jedna od njih je i aktivacija mapa koju je BiH zatražila dok je u predsjedništvu BiH odluke u ime Srba donosio Nebojša Radmanović iz SNSD-a. Ivanić naglašava da potpisivanje mapa ne znači i članstvo u NATO-u. Mislim da je greška bila podnošenje zahtjeva. Ja to ne bih uradio. Ja bih lijepo pričao, ali takvu odluku nikad ne bih donio dok takvu odluku ne donese Srbija. Ja mislim da je za nas najvažnije da mi sad učitimo svoje pravo da ne ulazimo u NATO dok Srbija ne uđe u NATO. Ja razumijem Bošnjake. Tamo su Turci, jedan dobar dio Bošnjaka, Turska predstavlja neku vrstu garancije i oni s tim nemaju problem. Razumijem i Hrvate jer je Hrvatska u NATO. Ali Srbija nije. I u tom kontekstu mi kao dio srpskog naroda ne treba da ulazimo u NATO jer bi se time podijelili. Lideri SDA, HDZ-a i SNSD-a su se dogovorili oko svih funkcija u budućoj vlasti BiH, ali za formiranje iste potrebno je rješenje dva problema, kaže Ivanić. Jedan od njih je upravo MAP. Ako opet bude MAP, onda je Izetbegović pobjednik, ali gubitnik Dodik. A ovo između, daj Bože da nađu rješenje, jer ja mislim da je nama svima interes da to prođe. Drugi problem je odnosi u federaciji dodatno. Tu Republika Srpska nema, da kažem, rekao bih nikakvu ulogu, to je odnos Bošnjaka i Hrvata. Gospodin Čović jasno rekao, federalna vlada može doći na red kad se promijeni izborni zakon. Rekao bih gotovo pa nerješiva situacija. U BiH gotovo da nema teme oko koje su sve tri strane složne, tvrdi Ivanić. Svi će lijepo pričati o evropskom putu, ali nema tu nikakvog pomaka. Svi će lijepo pričati o potrebi da se privuku investicije, ali kad treba napraviti neki dogovor i kompromis, tu nema pomaka. Iskreno mislim da je, ajde kažem, Republika Srpska i pokazivala malo više znake spremnosti za kompromis. Ali mislim da za Bosnu i Hercegovinu ključ jeste jedan snažan, ali u budućnost okrenut bošnjački lider koji će imati hrabrosti da postigne ozbiljne dogovore. Zašto mislite bošnjački? Pa zato što smo imali velike krize koje su bile posljedica uvijek napada koji dolaze prije svega od gospodina Izetbegovića. A sve dok je ambijent u BiH takav, rezultat će biti sve dublje tonjenje, kategoričan je počasni predsjednik PDP-a i bivši član predsjedništva BiH Mladen Ivanić.